preko skupštine predsjednika skupštine i službi tražio da naše sjednice skupštine nazoči komesar policije, gospodin Brkić. On je poslao jučer jedan dopis koji smo dobili mailom da on nije omogućio ti nazoči sjednice skupštine, da bilo kakva pitanja koja postavimo pismo će on govoriti u najkraćem zakonskom roku. A ja imam iskustva, malo ću se više obraćati vama, ministre Rebek, ja imam iskustva sa gospodinom Brkićem, dok je on bio načelnik policijske uprave ovdje u Širokom Brijegu, da sam ja vašem kolegi Grbavcu postavio određena pitanja vezano za izbore u mjesnoj zajednici u Kočerinu 2019. godine 12. mjesec, kada je nestala kutija tamo sa tim biračkim materijalom, ovdje sa policijske uprave u Širokom Brijegu, ja mislim da i danas tamo u policijske upravi, jer gdje je ministar potpisao odgovor na pitanje, a komesar, biti načelnik tadašnji Brkić, tadašnji komesar, je napisao taj odgovor da je tamo bio istražitelj, inspektor, da je bio tehničar, što nije točno, što ja da možete, samo kaže inicijale tada toga istražitelja koji je bio tada, inicijale ima ne prezi. Jer ja znam istražitelja nije koji je tada rešio, nije. Znači slagao, voli slagao. Jer, znači on je ministar ovdje sad osramotio se, ministar je ovdje potpisao, ovdje isto se potpisao, znači da je ovo ne potpisao. Znači mi imamo pravo na hrvatskom jeziku da piše, na hrvatskom. Znači ovdje je službeni jezik u Bosni i Hercegovini. Ovdje ministar malo se to priprema, nešto malo iz medija, nešto malo iz svoje glave. To bi sasvim drugačije pitao bi direktno gospodina Brkića da je ovdje, ali evo, i vaša je tu suodgovornost. Više puta u ovoj skupštini sam vas upozoravao na niz nezakonitosti koje se odvijaju u Ministarstvu unutrašnjih poslova županije Zapadno-Hercegovačke, a sve s namjerom da vas s vama podijelim pouzdane informacije koje dolaze do mene i da vam pomognem da prepoznate i riješite te nezakonitosti. Međutim, s vremenskim odmakom broj tih nezakonitosti se povećao. Danas imamo situaciju da je ozbiljno narušeno povjerenje u policiju u ovoj županiji, a sa posebnim naglaskom na narušeno povjerenje u policijsku upravu Široki Brijeg. Pa imamo na RTL-u prilog, Nova TV, HRT i sve druge ozbiljne medijske kuće prenijeli su vijest o brutalnom prenasiljivanju trojice mladića iz mjesta Uzarići koji su privedeni u službene prostorije policijske uprave Široki Brijeg i koji su istu policijsku upravu mirno ušli, a iz iste su izašli sa teškim tjelesnim povredama, te im je onemogućen pregled u Centru urgentne medicine u Mostaru. Roditelji tih momaka nisu izvješteni da su djeca lišena slobode, da su povrijeđena i zadržana u pritvoru. Snimak video nadzora u policijskoj upravi Široki Brijeg od sporne večeri izbrisan. Nije. Ko je pretukao te mladiće? Šef Krima i zamjenik zapovjednika koji nemaju uvjete za te pozicije koje obavljaju, ali ste im vi ministre, a to sam vam spominjao lani u 6. mjesecu, i komesar Brkić dali suglasnost da mogu obavljati te poslove, te su u tome sudjelovala još dvojica policajaca, od kojih je jedan prije nekoliko dana sudjelovao nanešenju teških povreda baklju u jednoj osobi, te nakon toga i suspendirao. Za premlaćivanje mladića iz Uzarića nitko nije suspendiran, ali ste vi ministre što je za svaku pohvalu povukli suglasnost šefu Krima, zamjeniku zapovjednika i načelniku PU, čime su oni i smijenjeni sa pozicija. Taj vaš potez je, koliko čujem, teško pao komesaru Brkiću, jer su to njegovi ljudi od povjerenja koji stoje bez obzira na sve, te isti samo povukao Čorića i Softu u odjele kriminalističke policije u MUP, a načelnika Zeleni koji je postavio za šefa Krima u PU Široki suspenzije nema. Tek kada su smijenjeni, odmotava se klupko nezakonitih radnji u PU Široki Brijeg. Za kolovoz 2024. godine, mjesec u kojem se dogodilo spomenuto premlaćivanje, viši inspektor iz PU Široki Brijeg naplatio je ministar 4001, bravo, to je predsjednik. Plaće i naknada, 4001 marku je platio, eto više inspektor u Širokom Brijegu. U periodu od siječnja do kolovoza ove godine, Krim policiji PU Široki Brijeg naplatili su 1259 izvanrednih sati rada
i 157 prekovremenih sati. E, sad bi ja volio ovdje da tu komesar ili načelnik PU da kaže kakva je to organizacija posla kad ima nekog liku izvanrednih sati rada, ako to podijelimo na 8 mjeseci, 22 radna dana, mjeseću 30, neću reći, za policiju, koliko to svaki dan izvanrednih sati? Pojedno 4 izvanredna i pojedno sat vremena, sva sat vremena biti preko vremena. Ono, to je nepodnošljivo. Ako znamo da je tu otprilike neto, isplata je među, ne znam, 15 ili 20 maraka, vidite koliko je to opterećenje za ovaj proč. Onda se nekad pitamo, možemo mi nešto isplatiti ili ne isplatiti. Znači, svi znamo da uniformirana policija radi smjenski u 3 smjene, a odjeli krim policije u 2 smjene, da imaju pasivna dežurstva. Ako se posao tako organizira, odakle je veliki broj izvanrednih sati, to je ministar javni novac, a vi ste direktno zaduženi da kontrolirate da se taj novac troši transparentno, a ovdje vidimo da se ne troši transparentno. Ovdje je sasvim jasno da je taj novac nije trošen transparentno, bez se za zapljene vrijednosti od 10 maraka, joint koji košta toliko, pisalo nekoliko tisuća maraka izvanrednih sati, pretresi za koje se zakonski rok izvršenja na 15 dana, dana su naučne rezultata rađeni vikendima, kako bi se opet znači izvuklo što više izvanrednih sati. Direktno je za ovo odgovoran komesar Ivan Brkić, čiju smjenu je i tražila Hrvatska stranka PAV, a dalje i dalje, ali i tražimo tu smjenu i dalje. Ne može neko ignorirati skupštinu, kada je vidio, što je pitanje. Ne može, on će postati odgovor, ne možemo se mi dopisivati. Znači, treba ovdje pred svima nama. Neko će još postaviti pitanje, kolega. Ne samo ja, da vidim, da znam i ja. Neko je možda više informiran, vezano za neke druge stvari, tako dalje. Ja sam za ovu sjednicu, znači, predložio nadležnost gospodina Brkića, ali evo, da razmotrim ove probleme, znači, stvorenog nepovjerenja u policiju i sigurnost u ovoj županiji. Znači, niz je događaj koji potvrđuju da trenutni menadžment uprave policije nije sposoban adekvatno odgovoriti na sigurnosne izazove koji se nalaze pred nama. To je sljedeći slučaj i Lane Djevdić koja zbog traljeve i istrage još uvijek ne znamo raditi se u ubojstvu ili sam u ubojstvu, zatim mi nezakonitih natječaja i primanja u policiju. Slučaj dvostrukog ubojstva Gorice i Grudama gdje su presude, gdje u presudi stoji, znači u presudi sudskoj stoji, da djelatnici PU Grude nisu propisno proveli istragu i opet nitko nije sankcioniran. Zatim, instaliranje ministra više od 30 osoba na pozicije unutar MUP-a koji nemaju uvjete za te pozicije. Mi znamo, znači, ako vi kad date privremeno rješenje, kao što ste dali suglasnost slobodne i poslije povukli, zato vam hvala, znači, ta privremena rješenja u njima stoji tamo zbog, znači, nepostojena unutar policijskih uprava ljudi sa adekvatnim činom i pogrešavanjem. Znači, to ne stoji i to nije točno, znači, postoje ljudi sa činovima koji mogu obavljati. Ali evo, već godinama radimo na takav način, vi ste došli na poziciju prije godinu i pol dana i ja vas molim da promijenite tu jednu lošu praksu, da pružite šansu mladim, obrazovanim ljudima i koji su došli do tih činova zaslugom radu, a ne podobnosti, i ovako da im dajete suglasnosti, pa sad su vas ti ljudi evo iznevjerili i tako dalje. Znači, neraspisivanje natječaja za interne pozicije, znači slučaj promocivanja unutar službenih prostorija, brisanje video nadzora, vi kažete gdje profesor, pa vi ministre imate rukovodne policijske službenike koji silom redare u ugostiteljskim objektima, kao što je bilo na Velikom Gospu, gdje su policajci s redare na kafiću Kost do Širokog pod utjecajem alkohola došli u PU Široki, gradonačelnik Mladića Suzavića, a policija ih uopće nije bila na rasporedu službe. Imate i slučaj uzimanja reketa od organizatora Street Food Festivala od strane policijskih službenika. Kakva je to policija, ministre? Komesar je rekao da policijski posao, kada je bio prijem ovih novih kadeta, da to nije posao, nego da je to poziv. Znači, poziv je reketari, poziv je premlaćivati,
poziv je, znači, neadekvatno održavati, a to su isto ostavštine na ostavštine. Prije kaže, nama ti srpate, podupate, bije malo. Tada su bilo pametni, bilo da sam ih ožiljaka, nama slomio ruku čovjeku, masnice se po glavi. Tada su oni su malo pametnije bili i tako. Imamo, evo vidite, ovaj jezik koji neprekadno zavodio. Evo toliko od mene. Znači, i ministre, evo ja sam iznio ovako rekao observaciju, postoje pitanje, mislim da bi bilo u redu da imamo tematsku sjednicu stanja u policiji, stanje kadra, sigurnost županije, isto ovdje u skupštini. Jer skupština je ta koja je imenovala nezavisni odbor, koja vlada ta koja je konačno potvrdila komesara i sad taj komesar ignorira ovdje vladu, ignorira skupštinu i tako da. Evo, hvala. Hvala. Hvala gospodinu Jurčiću što očito pomno intenzivno prati stanje u MUP-u, evo posebno u policiji u našoj županiji. Govorit ću na postavljena pitanja i na observacije gospodina Jurčića. Prvo, dodavati za državne službenike u MUP-u su propisani zakon o unutarnjim poslovima, i jedan dio djelatnika ima te dodatke i to sam ja vidio svojim dolaskom i kako ste rekli, evo vi ste spomenuli pravilnik iz 2019. Nisam nikome dao svojom novi neki dodatak, to je nasljeđe koje sam zatekao i koje sam komunicirao sa kolegama iz vlade, s ministrom financija i predsjednikom vlade i mi ćemo to riješiti ako Bog da, rekla mi ministra financija zakon o plaćama, da prema složenosti poslova državni službenici u rangu kojem jesu da budu jednako plaćeni u svim ministarstvima. Iako ovdje samo ću dati jednu observaciju da imaju poslove pomoćnici u ministarstvu unutarnjih poslova koji imaju ispod sebe 85 djelatnika, a u nekim drugim ministarstvima koji imaju nijednog ili 5 djelatnika. Pa evo sama ta činjenica isto govori o tome da vjerojatno ti ljudi imaju više posla. Ali evo nadam se da će zakon o plaćama koji je što pripremi regulirati te stvari. Vi ste ovdje jako puno toga rekli, ja ću pokušati biti kratak. Temeljem saznanja koje sam ja imao i razgovora koje sam obavio navodno premlaćivanju, nazvat ću ga navodno jer još nije dokazano, u policijskom upravi Široki Brijeg obavio sam mnoge razgovore i radnje i nekoliko dana nakon toga razgovarao sa komesarom našim i zatražio od njega doslovno okreni, obrni, suspendiraj, napravi nešto, ovo se treba riješiti, to su bilo moje riječi. Pozvao ga s odmora, budući da sam tražio za suspenziju do sad za puno manje stvari koje su policijski službenici napravili od mog dolaska i gdje su suspenzije bile i napravljene. Vidioći da se 10 dana ništa ne događa, napravio sam jedini logičan potez i mogući koji meni zakon i podzakonski akt daju, a to je ono što ste vi rekli, povukao sam svoje suglasnosti koje dao na imenovanje tih ljudi na pozicije koje zakon, to je uredba 14 činovima, člana 14 uredba činovima propisiva. Isto tako, sve ono što se kasnije događalo, upoznao sam nezavisni odbor. Mi danas nemamo imenovanog načelnika policijske uprave u Široki Brijeg. Nezavisni odbor sam upoznao o konsultacijama koje sam sukladno članku 23 stavak 5 zakona o unutarnjim poslovima održao sa komesarom policije i koje nisu iznijedano nikako ime novog načelnika policijske uprave. Mislim da je nezavisni odbor imao 2 ili 3 sjednice u međuvremenu i mislim da on koji prati i nazire rad komesara isto ovdje treba dati neke odgovore. Nadalje, istina je po broju izvanrednih sati koje ste spomenuli da su, ajmo to tako reći, napisani policijska uprava Široki Brijeg. Policijska uprava Široki Brijeg ima samo više izvanrednih sati nego sve tri ostale policijske uprave zajedno. I bio sam frapiran kad mi je došao na stol izvanredni sati za ljude koji su prijavljeni da su učinili
navodno to djelo premlaćivanja nekog podana, nakon toga mi je došlo na stol da su oni dobili izvanredne sate od 23 do 5 ljudi. Navodno se taj zločin dogodio u 3. Navodno su to isti sleda nagrađeni za to. Dok policijski službenici, policijski uprave koji zaustave, liše slobode, uhite, zadrže kriminalce, jedna od najkorijelih kriminalnih skupina u Europi koju je njemačka država proglasila kao ugrozno za njihov ustav, ne mogu dobiti 20% i odbijenije od komesara nagrada 20%, što su lišili slobode je najopasnije ljude u Europi. To vam dovoljno govori o tome što se tu događa. Ja na te stvari se sad nemam. Ja ne potpisivam izvanredne sate, ne dajem dodatak na plaću policajcima, to je izvršna nadležnost uprave policije. Meni to samo dođe na znanje. A ja kao ministar se ponašam sukladno zakonu unutarnjih poslovima, posebno članci 23 i 24, dakle ne želim se izravno miješati u rad policije, a sukladno svojim ovlastima upozoravam, obavljam razgovore i sa nezavisnim odborom i sa komesarom, pa i sa vladom. Tako da mogu reći da je velika većina ove stvari koje ste ovdje iznijeli istina i da ti problemi postoje, ali mislim da se i ona tijela koja se time trebaju baviti, prvenstveno i nezavisni odbor koji treba ovdje možda malo više raditi, trebaju preuzeti odgovornost jer ljudi su zato imenovani, vi ste imenovali i zato su plaćeni. Evo, to od mene, ako imate još pitanja, to je razgovarati. Zahvaljujem se, Bebek. Predsjedniče skupštine i predsjedniče vlade, da smo mi bespomoćni ovdje, ili nezavisni odbor taj koji upravlja ovom situacijom i ponesao koji ide ovom situaciju. Ako vama ne znači ništa, predsjedniče vlade i predsjednik skupštine, ovo što je iznio i ministar, što sam ja iznio, da policijska uprava ima više izvanrednih saradnika od sve policijske uprave, a nisu napravili ništa. A što sam ja tražio 50 to plaća u županiji zapadne Hercegovine? A zato sam tražio. Znam da ljudi lažu. Kažu mi da upisuju. To mi kažu ljudi posluši, to mi kažu ljudi u šedu uvijek. Da upisuju i upisuju. I mi tu redovno isplatimo. Napiše, ja sam da radim, mi isplatimo 4000. Onda ovdje cjepida činilo sa prosvjetarima i oni ne mogu nikako izi 2000. Nikad. Ali nikad. Ima i tamo, za redni sat i tamo. Ali ono što školu 105.000 se isplatili nivo redovni plaća tamo, gledali na školu Široki, gledali na školu Ljubuški i tako da. Neće reći da nisam, ovo ja govorim što sam pravio. Već u plaću i od vas, odnosno primanja, i od ministra. Vi ste najodgovorniji. Pošto to niste predsjedništvo vas najodgovorniji i predsjedništvo. Uopćno, nadzor, ne nadzor, ne rezervi se odbora s onim puno govorniji, da se oni puno pitaju. Da sam ja na vašem mjestu, za 3 dana bi ovdje vidi svi komesa i nezavisno. I pričao o ovom, i po hitnom postupku, ako treba, razriješiti, smijeniti, po hitnom, ako treba, ne da istreba, i svega treba. Ja da sam, nakon ovakve koji situacije, a u medijima svaki dan, mu, pretruka, potruka, ne znam nija na plaći, izvanredni, nema nikakve rezultate. Hvala vam, ministre, na korektno mišljenje.